Preko 200 eura za vožnju žičarom i vlakom do najvećeg ledenjaka u Alpama. Vrijedi li? Danas ćemo saznati. Ja sam se automobilom dovezao do Grindelwald terminala gdje se kupuju karte za uspon. Iz Interlakena ovamo redovito voze vlakovi, pa većina posjetitelja automobil uopće ne koristi. Prvi dio putovanja vodi modernom žičarom. Za 15 minuta svladava više od 1000 metara visinske razlike. Kako se uspinjete, zelene livade postupno nestaju, snijega je sve više, a krajolik poprima potpuno drukčiji izgled. Nakon kratkog presjedanja slijedi oko 35 minuta vožnje zupčastom željeznicom. Nedugo nakon polaska vlak nestaje u unutrašnjosti planine, a posljednjih 7 km prolazi kroz tunel isklesan u stijeni. Upravo zato, kratko zaustavljanje usred planine jedan je od najzanimljivijih dijelova putovanja. Vrata se otvaraju, a putnici izlaze do panoramskih prozora uklesanih u stijenu kako bi fotografirali najveći ledenjak u Alpama i vrhove Bernskih Alpa. Zatim, vlak nastavlja posljednje kilometre prema najvišoj željezničkoj postaji u Europi. Po izlasku iz vlaka dočekuju vas restorani, kafići, trgovine sa suvenirima i nekoliko vidikovaca. Za obilazak svih glavnih atrakcija bez žurbe potrebno je između 1,5 i 2 sata. Prvo sam krenuo prema poznatom mjestu sa švicarskom zastavom. Planirao sam napraviti fotografiju za uspomenu, ali sam brzo odustao. Ispred mene bio je dugačak red ljudi koji su čekali svoj red za fotografiju ili selfie, pa sam odlučio prvo obići cijeli kompleks. Najpoznatiji je vidikovac Sfinks, smješten na više od 3500 metara nadmorske visine. Imao sam sreće što sam Jungfraujoch posjetio tijekom zime i to za potpuno vedrog dana. Pogled je tada zaista impresivan. Vide se deseci alpskih vrhova, ledenjak Aleć, najveći ledenjak u Alpama, a u daljini čak Italija, Francuska i Njemačka. Upravo zbog tog jedinstvenog ledenjačkog krajolika, ovo je područje uvršteno na UNESCO popis svjetske baštine. Ljubitelji Jamesa Bonda možda već znaju da se nedaleko odavde nalazi Schildhorn. Upravo su ondje snimane scene jednog od filmova o najpoznatijem tajnom agentu, a na vrhu se i danas nalazi poznati rotirajući restoran Piz Gloria. Jedna od najzanimljivijih atrakcija na Jungfraujochu je ledena palača, mreža hodnika isklesanih duboko u ledenjaku. Zidovi, podovi i brojne skulpture izrađeni su od čistog leda, a temperatura je tijekom cijele godine ispod nule. Hodajući kroz ledene tunele, teško je povjerovati da se nalazite unutar ledenjaka koji se, iako vrlo sporo, neprestano pomiče. Zbog velike nadmorske visine, u zraku ima znatno manje kisika nego u dolini, pa se preporučuje sporije kretanje tijekom prvih minuta nakon dolaska. Snijeg i led ovdje su prisutni tijekom cijele godine. Ako planirate posjet, preporučujem dolazak što ranije ujutro. Gužve su tada osjetno manje, dok tijekom dana pristiže velik broj organiziranih turističkih grupa, pa se na najpopularnijim mjestima može prilično dugo čekati. Posjet Jungfraujochu nije jeftin. Povratna karta vlakom stoji oko 210 eura. Međutim, putnici koji imaju godišnju švicarsku kartu za javni prijevoz, ovu kartu plaćaju pola manje. Ako tijekom boravka planirate više putovati vlakom po Švicarskoj, takva se karta vrlo brzo isplati. Jedna stvar odmah upada u oči. Najveći dio posjetitelja dolazi iz Indije i Kine. Kod Indijaca razlog je zanimljiv. Švicarske Alpe desetljećima su bile kulisa brojnih bollywoodskih filmova, zbog čega su upravo ovi krajolici postali simbol romantične Europe za milijune gledatelja. Kod kineskih turista razlog je drugačiji. Jungfraujoch se godinama intenzivno promovira na kineskom tržištu i postao je nezaobilazna postaja gotovo svih organiziranih putovanja Europom. Fotografija s natpisom Top of Europe mnogima je jedan od glavnih razloga dolaska. Dok se vlak ponovno spušta prema Interlakenu, postaje jasno da Jungfraujoch nije poseban samo zbog pogleda s vrha. Jednako dojmljivo je i samo putovanje, od vožnje kroz planinu, kratkog zaustavljanja usred stijene, pa sve do susreta s najvećim ledenjakom u Alpama. Upravo je ta kombinacija razlog zbog kojeg se ovaj izlet smatra jednim od najposebnijih u cijeloj Švicarskoj. Jedna lokacija više, jedan UNESCO lokalitet manje.